Gospodine Nakiću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorite za radio televiziju Herceg Bosne. Hvala vama na pozivu. Ovih dana se obilježava 25 godina od vojno-redarstvene operacije Maestra, u kojoj je sudjelovala i 3. gardijska motorizirana brigada Jastrebović i ste vi bili zapovjednik. Kako danas, 25 godina poslije, gledate na tu operaciju? Pa evo, naravno da su sjećanja, bez obzira što je 25 godina, veoma svježa i kad vratimo sve to što je se događalo 1995. godine, prije 25 godina, 8. rujna je počela operacija Maestral, završila je 17. rujna, odvijala je se u dvije faze i u dva smjera. Jedan smjer je bio smjer Bosanskog Grahovo Drvar i drugi smjer je bio Glamoč, Šipovo, Jajce. Evo, 13. rujna smo oslobodili naš kraljevski grad Jajce. To je bila združena akcija poslije operacije Oluja. Operacija Maestral je izvedena na širem prostoru, na prostoru sjeverozapadne Bosne. Moram reći da je ta operacija u svom trajanju, u stradanju i u poginulim, nažalost imali smo veliki broj poginulih, ranjeni. 3. gardijska brigada imala jednog poginulog, dvojicu ranjenih, između ostalih ranjeni i načelnik stožera 3. gardijske brigade, brigadir Grubešić. Poginuo je i dozapovjednik načelnik stožera 1. Hrvatskog gardijskog zdruga, tako da i po žrtvama i po svemu ta operacija bila veoma teška i zbog teškog terena, zbog strateških prijevoja, vjetroga, mliništa, klekovače, oštrelja i svega onoga što je prethodilo da bi se oslobodio grad Jajce. Imali smo veoma teške uvjete, veoma težak teren, međutim, evo, mi smo to uspješno izveli. Evo, i sami ste rekli kako je u toj operaciji znatan broj hrvatskih branitelja poginuo, bilo je i ranjenih. Puno je tu povijesnih činjenica koje se ne smiju zaboraviti. Pa naravno da se ne smiju zaboraviti način na koji je ta operacija izvedena. Motiv i moral koji su imali pripadnici hrvatskih snaga je bio veoma veliki i naravno da se nekad percepcija u javnosti stječe da je to bila akcija koja je išla sama od sebe. Međutim, same žrtve, nažalost, govore i otporu onih koji su bili pred nama, mobilizaciji koja je urađena prvog krajiškog korpusa i cjelokupne vojske Republike Srpske, ciljevima koji su bili uspostavljeni, protuudare koje smo mi zaustavili na tom prostoru i sve ono što smo napravili, sigurno vojnički, časno, profesionalno i onako kako to dolikuje hrvatskim snagama. Operacija Maestral i Južni potez stvoreni su preduvjeti za potpisivanje mira u Bosni i Hercegovini. Nedavno ste u intervju za Večernji list kazali kako su Hrvati dali veliki doprinos za mir u Bosni i Hercegovini, a da su najmanje dobili, odnosno da se još uvijek bore za ravnopravnost u ovoj zemlji. Pa naravno, svi znamo činjenice u bliskoj prošlosti, ovo 25 godina, šta su hrvatske snage uradile i učinile i koliko su dale stekle kao preduvjet za potpisivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Snaga koja je tada bila Vojske Republike Srpske i prostor koji su nadzirali i kontrolirali, smatrali se nepobjedivim, mi smo doprinijeli da se promijeni cjelokupna slika na prostoru, ne samo Bosne i Hercegovine, i da se stvore snažni i jaki preduvjeti za potpisivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tek onda, kada su hrvatske snage ušle na prostor Šipova, Mrkonjića, Drvara i tako dalje, prepoznala je srpska politika da je potrebno da se zaustave te operacije, jer realno je bilo da smo mi stvorili snažne preduvjete za ulazak u Banja Luku. I pod mirovnim potpisom u Dejtonu hrvatske snage su dale ogroman doprinos. Međutim, nažalost, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini malo imao od toga. To jest, hrvatski narod nije stekao tu zasluženu jednakopravnost i konstitutivnost u Bosni i Hercegovini onako kako je potpisano Dejtonski mirovni sporazum. I naravno da sve nas koji smo učestvovali u tim operacijama i cjelokupni hrvatski narod u Bosni i Hercegovini čini na neki način nesretnim, jer nije to sve valorizirano na način na koji to je trebalo da bude. Evo, bili ste u ratu, tad ste se borili za mir, za slobodu, za život hrvatskog čovjeka, danas ste u politici, nastavljate se boriti za ravnopravnost. Pa naravno, svi mi koji smo učesnici Domovinskog rata jednostavno imamo u sebi to, vezan smo za svoj dom, za obitelj, vezan smo za svoj hrvatski narod i nikad se to neće niti može promijeniti.
poglavito naše žrtve, naši poginuli branitelji, naši poginuli civili, stradala djeca u Domovinskom ratu. Sve to u nama nosi i nosit će onu jeli, glavnu i ključnu odrednicu u našem postupanju i nastupanju. Bez obzira bili mi u politici ili ne bili, mi smo vezani u svoj narod i uvijek ćemo biti na raspolaganju svom narodu. Naravno da teškoće u kojima se nalazimo i sve ovo okružje u kojem živimo stvara jedan dodatni pritisak. Mnogi su razočarani, mnogi su nažalost i otišli s ovih prostora. Međutim, ja sam uvijek optimista i smatram da treba gledati u budućnost, da treba vjerovati da će biti bolje ovdje, da trebamo se boriti da bude bolje ovdje mi koji smo tu, stvarati, pokušavati stvarati preduvjete da se promijeni cjelokupna jedna situacija, jer ipak žrtva koja je data za prostor Središnje Bosne i Bosne i Hercegovine nama ne dopušta da napravimo uzmak, niti ćemo napraviti uzmak i dok god smo mi živi, naravno sve ove generacije koje su poslije nas, ja duboko vjerujem da se tu ništa neće promijeniti u smislu zahtjeva, traženja, borbe za našu jednakopravnost i našu opstojnost. Kad govorimo o akciji Maestral, tu onda nekako u centar zbivanja stavljamo jajce. U nedjelju će se obilježiti 25. obljetnica. Kako vi gledate na taj dan i hoćete li doći u jajce u nedjelju? Mi kad smo imali operaciju Zima, 94. uvijek mi je slika, se vrati jedan plakat koji je bio na ulazu u tunel između Kupresa i Bugojna, gdje je bila, koliko se sjećam, majka sa djetetom i vraćamo se u naš grad. Znači, mi smo prešli jedan veliki put da bi došli do jajca i oslobodili jajce. I građani jajca, Hrvati jajca i svi oni koji su iz toga grada zaslužili su tu slobodu svojom teškom borbom 92. godine, svojim teškoćama koji su prošli u progonstvu. I znate, jedna velika je sreća za vas što ste učestvovali u tome kad vidite te ljude koji se vratili svojoj kući, koji su došli svojoj kući i evo danas koji pokušavaju prepisati sebi koje kakve zasluge. Istina je da su hrvatske snage oslobodile grad jajce i ta istina nikad neće biti promijenjena. Ja sam izuzetno počašćen i izuzetno sam ponosan što sam bio zapovjednik 3. gardijske brigade, elitne postrojbe hrvatskog naroda, znajući kroz sve kroz što je prošao hrvatski narod Središnje Bosne, znajući koliko je ta brigada bila opremljena, bolje rečeno koliko je bila neopremljena i pod kakvim uvjetima i okolnostima je stvarana i pod kakvim uvjetima je djelovala. I sigurno ono što nije uvijek u javnosti bilo moguće, pa evo, nismo imali ni mogućnosti, kad pogledate, moram to reći, povijesne snimke sa tvrđave Knina iz jajca i tako dalje i tako dalje. Nas iz 3. gardijske brigade nema, ali to ne znači da mi nismo učestvovali, jer vjerovatno smo bili zauzeti negdje drugo. Ja to moram reći zbog svih pripadnika 3. gardijske brigade i zbog svih onih koji su branitelji Središnje Bosne, da mi trebamo biti ponosni na svoj doprinos, na sve ono što smo dali. Hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste govorili za Televiziju Herceg Bosne.